Zdravo svima. Danas ću vam reći što možete očekivati ako 30 dana zaredom pijete čaj od kadulje. Na kraju emisije ću vam dati recept kako napraviti ovaj divni čaj. Čaj od kadulje, poznati kao čaj od žalfije, napravljen je od lišća biljke kadulje, Salvia officinalisu. Kadulja prirodno raste na mediteranskom području, ali se zbog ljekovitih svojstava uzgaja diljem svijeta. Kadulja je već gotovo 4000 godina na glasu kao biljka koja liječi mnoge bolesti. Egipćani su kadulju koristili za mumificiranje i balsamiranje, stari Rimljani su pak imali poseban obred njezinog branja. Kadulja se nerijetko koristi kao začin, a također je popularna kao lijek u tradicionalnoj narodnoj medicini. Kadulja se u povijesti najviše koristiti za liječenje bolesti usne šupljine i grla te liječenje reume, probavnih smetnji, noćnog znojenja i upale mjehura. Čaj od kadulje pomaže kod sljedećih stanja, prije svega kod bakterijskih, virusnih i gljivičnih oboljenja, rješava vas želučanih tegoba, iako je dobar za liječenje bolesti usne šupljine poput upale grla, krajnika ili afti. Možete ga koristiti ako želite izliječiti kašalj, hunjavicu ili bronhitis, prehladu ili gripu. Poboljšava rad mozga. Ako koristite kadulju imati ćete bolju koncentraciju, pamćenje, fokusiranje, čak djeluje kao afrodizijak. Osim što pomaže zadržati razinu kolesterola u normali, čaj od kadulje je također pokazao kako smanjuje razinu LDL, loš kolesterol, te poboljšava ukupnu razinu kolesterola. Čaj od kadulje pomaže kod menopauze. Osim što pomaže kod valunga i pretjeranog znojenja, pomaže i kod naglih promjena raspoloženja i depresije, također karakterističnih za razdoblje menopauze. Kadulja sprečava nastanak dijabetesa. Potiče zdravo mršavljenje, pomaže boljem radu probaveji. Gušterače plus. Ukupno postoji više od 500 različitih vrsta kadulje. Uobičajene sorte kadulje uključuju zlatna kadulja, trobojna kadulja, patuljasta kadulja ili grčka kadulja. Ona ima još mnoge druge zdravstvene blagodati, ali najčešća primjerna je kod infekcija gornjih dišnih puteva. Kako napraviti čaj? U 250 ml kipuće vode dodajte 1 malu žlicu suhog lišća kadulje. Lagano kuhajte 4 spojnica 5 minuta, nakon toga uklonite posudu sa vatre, poklopite ju poklopcem i ostavite još 5 spojnica 10 minuta. Sada čaj procijedite i dodajte malo soka od limuna i malo meda. Slobodno ga možete piti, samo u ograničenim količinama. Da li ste vi imali iskustva sa kaduljom? Pišite dolje ispod video zapisa. Za moje svakodnevne savjete, pretplatite se na moj kanal. Koje su zdravstvene blagodati čaja od lovorovog lista? Otkrite ovdje.